kolegice i kolege, na sjednici predsjedništva Nacionalnog vijeća kluba obratit ćemo se potpredsjednik stranke i predsjednik kluba Branko Bačić. Pa evo, prije svega želim dobro večer. Izbjega što sam možda malo duže čekao, nego je to uobičajeno. Ali s obzirom da ipak ovo prva sjednica predsjedništva Nacionalnog vijeća i kluba zastupnika Hrvatske demokratske zajednice u ovoj godini, bila je to prilika da napravimo svojevrstan pregled aktualne političke situacije u proteklih 15 dana kada se nije sastavilo stranačko vodstvo i da se osvrnemo na ovaj tjedan koji je pred nama kao idući tjedan kada započinje nova sjednica Hrvatskog sabora. Pod aktualnom političkom situacijom svakako smo raspravili aktivnosti stožera i vlade na borbu protiv korone. Nadalje nas je predsjednik vlade i zamjenik predsjednika Hrvatske demokratske zajednice upoznao sa trenutnim aktivnostima na obnovi potresom stradalih područja u Republici Hrvatskoj. Svakako smo se osvrnuli na trenutno stanje u izbornoj godini u Bosni i Hercegovini, s posebnim osvrtom jasno na položaj hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, na njegovu ustavnu pravnost, jednakost i zastupljenost u tijelima vlasti u Bosni i Hercegovini, posebno na izborni legitimitet predstavnika hrvatskog naroda i na nadolazećim izborima koji želimo kroz aktivnosti predsjednika vlade, predsjednika stranke, koja je iznimno aktivna u proteklih mjeseci i pol dana. Osvrnuli smo se dakle na sve okolnosti koje se upravo provode i na razini države i na razini međunarodne zajednice. Osvrnuli smo se također i na najnovija događanja koja su u medijskom prostoru istaknuta, a odnose se na postupanje zaposlenika i dužnosnika Hrvatske narodne banke i jasno aktivnosti po pripreme sjednice Hrvatskog sabora koja će započeti idući sjednicu. Evo, to je uglavnom kratko izvješće, jasno bilo je i drugih tema, ali sam izdvojio u nekoj izreći neomutrenu najvažnije. Upoznati smo od predsjednice saborskog radnog tijela, odnosno odbora za financije i državni proračun, da je zatražila očitovanje Hrvatske narodne banke na informacije koje smo doznali iz medija. S druge strane, također znamo da je HANFA zatražila također očitovanje Hrvatske narodne banke, ali i Središnjeg klirinškog depozitarnog društva, u kojemu HANFA želi se upoznati sa okolnostima koje se, zbog kojih se terete pojedini zaposlenici i dužnosnici Hrvatske narodne banke. U tom kontekstu mi kao vladajuća stranka i dužnosnici vladajuće stranke, kako možete vladi sabora, nemamo taj komoditet kako bismo mogli prije nego što dobijemo očitovanje, stavove i izvješća državnih tijela davati konačnu ocjenu i konačan sud.